finalmente o ongrado i sa drugim narodima tako kvalitetniji i bolji grad. I sa dosadašnjim trudom i zalaganjem koje nije bilo u svrhu politike, mi smo to pokazali. Da ovaj grad pripada i nama Hrvatima, ali ne da se začavolimo u određena sela, znači i da samo pričamo o sebi. Mi moramo svoju politiku i politiku hrvatskog naroda iznijeti, znači općinu Bihać, migraciju i sa ostalim narodima i činiti jedan suživot da nam bude svima bolje. Jer nas ovdje u Bihaću, znači ima toliko malo da se mi nemamo pravo i ako smo imali normalno, nemamo pravo samo sebe. Znači samo sebe gledati, a da ostalima zatvorimo glavu. Znači HDZ 1990 će štititi sigurno hrvatski interes kroz suživot i kroz ljudskost koju smo mi prezentirali svih ovih godina. Tako da, a ostalo što smo mi planirali će doći kroz izbore gdje ćemo mi, ja sam siguran i uvjeren biti pobjednici sa hrvatskim predstavnikom. Izlaska iz tega kako je u tom trenutku se činilo u vrlo teške situacije. Evo, vi ste pokazatelj ovdje da smo odlično plan odradili, odabravši ovo dvoje ljudi da naprave nove temelje, zdravije temelje i da naprave ono što je Mada rekao, da ovi mladi ljudi preuzmu odgovornost, budući da je predsjednik dao šansu mladim ljudima u svim područjima Bosne i Hercegovine, a vi ste potvrdili da u najjačem obliku te politike šanse mladim ljudima, ljudima koji nisu opterećeni i ljudima koji 20 godina nisu na krivi način upravljali svim resursima koji su jedno pripadali u vas. Kraljeviće, poštovani dame i gospodo, ja vas pozdravljam u ime županijske organizacije HDZ-a 1490, županije Središnja Bosna. Pozdravljam vas kao izaslanike, čestitam na ovoj izvanrednoj skupštini. Ono što mogu reći, Središnja Bosna vam stoji na raspolaganju. Hvala. Dragi Bišćanke, dragi Bišćani, dragi staročki prijatelji i ostali gosti, evo, pozdravljam vas ispred predsjednika Središnjeg odbora i ispred Hercegbosanske županije. Ovo što smo čuli u uvodu gospodina Šancića, znači nova izborna županijska skupština, općinska izborna skupština, znate sami, evo, dešavanja koja se dešavala i sve skupa, to je jedan u nizu dešavanja profilacije naše stranke. Znači, od našeg izbornog sabora, koji je bio, ja to isto uvijek kažem, festival demokracije, gdje se mogao na bilo koju razinu bilo ko kandidirati, nikome nije bilo bjanko tako, bilo tako garancija, jednostavno takav pristup, takva politika, počela je polako u hrvatskom narodu, na strukcije, sve skupa, jer bi i drugi morali tako se ponašati, odnosno što je bilo normalno političko životno se tako ponašati. Pa se onda počelo, evo, kroz koje kakve u samom nazivu prave institucije, kada prave, neko u istinu hrvatski narod je sam, bi trebalo biti krovno tijelo, iznad stranačko, ali, nažalost, to se nije desilo. Pa, kažem, nakon 100 tijelo Hrvatski narodni sabor počelo je, odnosno, polako rastavljati našu stranku. Nažalost, evo, i ovi vaši prostori ovdje nisu bili imuni upravo od tih sigurno neistina. A da smo na pravom putu, da ste vi na pravom putu, da smo svi skupa na pravom putu u ovako kratkom vremenu okupiti ovakvu snagu, vi ste u istinu stanju. Bez obzira, nekada broj nije snaga. A s obzirom na broj koliko vas ima u Bosansko-hercegovačkoj županiji, koliko vas ima u Bihaću i sve što se dešavalo, evo vi ste došli nešto novo čuti. Jednu novu politiku i tu novu politiku koja je sigurno narodna politika za narod, Hrvatska, Bosansko-hercegovačka, Europska. I ovdje stranka nije isto. Bilo toga, stranke na službu naroda i bit će sigurno službu nas. I nudimo jednu novu politiku, to će predsjednik sigurno zaslužujete da dobijete jedan
da je kvalitetan presjek, da je kvalitetan, odnosno da je današnji dan kvalitetno popunite, evo, politički sadržaj koji u istinu će biti nešto novo, nova politika, za nova vremena, za vas nove ljude koji imaju. Istino što veseli je, evo, puno mladih ljudi. Zato imat ćete sigurno, živi domaćina, da se odrašavate, imat ćete podršku i u središnjem odboru i u predsjedništvu. Znači, kroz stranku i kroz tijela stranke sve će se odrašavati. I vi ćete na svoje mjesto i zaslužiti. Evo, izabranima ja u istinu želim sve najbolje i možete računati na... Dame i gospodo, poštovane sudionice i sudionici ove izborne skupštine, poštovano predsjedništvo, dragi stranački prijatelj, dragi gosti iz drugih institucija, evo, od srca vas pozdravljam kao predsjednik HDZ-a 1990 i zahvaljujem vam se na odzivu i učešću u ovoj izbornoj skupštini. Hvala svojim stranačkim kolegama, evo, koji su došli iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, naš mladi glasnogovornik 22 godine iz Zeničko-Dobojske županije, naš Srećko Divković, evo, predsjednik u Drvaru, Dinko Barač u Livnu, čuli ste predsjednika središnjeg odbora iz Livna i našeg uglednog člana i utemeljitelja doktora Rimca, Antu Bilića i našeg dragog Borisa iz Srednje Bosne. Evo i ja kao predsjednik tu smo, dakle, od srca došli. Čuli ste već i od doktora Rimca i od Ante Bilića šta su temeljne poruke ove stranke. Ali ja ću vam nešto reći onako, baš gledajući vas u oči. Razgovarali smo sat vremena sa načelnikom općine, prije duže sam rečeno s njim vrlo dobar razgovor, pa sa župnikom novim također, evo sada s vama, pa ćemo ostati tu večeras i osobnuti što je ono što je temelj vaših zahtjeva i vaših očekivanja kad je u pitanju neka politička opcija. I što mi tu u stvari želimo i hoćemo zajedno s vama. I temeljna poruka HDZ-a 1990 jest: mi želimo jednu novu, bolju, pravedniju Bosnu i Hercegovinu. Mi želimo jednu bolju i odgovorniju politiku u Bosni. Mi želimo da se vrijeme ratova, sukoba, konfrontacija, egzodusa, odlazaka jednom za sva vremena zaustavi i podvuče crta u Bosni. Zahvaljujući tim ciklusima stradanja, svi narodi su patili ovdje. Hrvatski narod pogotovo. Samo ovaj zadnji rat nas je prepolovio. Vrijeme je sada kad je Bosna i Hercegovina tu u izravnom kontaktu s Evropom. Kad nas Evropa zagrila ulaskom Hrvatske u Evropu, mi smo tu, evo vi ste tu, na par kilometara. Vrijeme je da se te politike jednom za sva vremena pošalju u povijest. Politike ratova, politike manipulacije, politike sukoba, politike bježanja odgovornosti, politike zavađanja, politike prsta u oko drugome, politike dva protiv jednoga. Evo, to je naša temeljna poruka. Zašto je HDZ 1990 u zadnje vrijeme bio na udaru? Samo zato i isključivo zato što nije želio biti dio takvih politika. I što ne želi biti smokvin list ili držati svijeću negativnih politika. Mi smo ovdje imali izvrstan rezultat. Ja sam svim tim ljudima zahvaljujem koji su gradili sebe u 26. I poštujem i njihove odluke. Ali vrijeme će pokazati da mi nismo imali pravo prihvatiti ultimatum. A ultimatum je bio jedna lista Hrvatska za sve razine, pa makar i tamo gdje Hrvati žive 100% u većini. Za Bihać je bio mandat, što god dogovori ova stranka i Bosna. I danas je takav mandat. Ovim ljudima koji budu izabrani. Mi ćemo kao stranka poštovati. I bio je mandat da se Božić ovdje zajedniči. Ali nije bio mandat da se mora ići zajednički po svaku cijenu i u zapadnoj Hercegovini, se tu ćemo Hrvati. I gdje nema ni Bošnjaka, ni Srba, ni međunarodne, da nam smeta gdje je proračun u deficitu 100 miliona. I gdje odlaze mladi ljudi, i gdje nema zaposlenosti, gdje nema osnovanja, nema brige o čovjeku,
i gdje smo prešli cifru 500.000 zaposlenih, gdje nismo u stanju usvojiti zakon u parlamentu da imamo europske fondove, gdje kad se desne poplave nismo u stanju proglasiti predsjedništvo vijeću ministara izvanredno stanje, nažalost tako imamo političke institute. I treba vjerovati, treba željeti, treba htjeti i ja to očekujem od vas. Ja sam od vas prepoznao i zato vam se posebno zahvaljujem. Imat ćete poseban senzibilitet i potpuno. Ova stranka jeste nacionalna stranka u smislu da dolazimo iz ovakvog nacionalnog kruga, ali mi tu ne završamo. Mi želimo ići u susret drugima, Bihać je grad takav, europski grad, multikulturni grad, multietnički grad, gdje mi nema veze što smo manjini, trebamo dati svoj doprinos biraču i onda tražiti svoje pravo. I to je ova politika. I vjerujte mi, dolazi vrijeme takve. Vjerujte mi, mi smo u tom smislu zauzeli jednu odgovornu poziciju. Plaćamo jednu cijenu. Dio ljudi nije bio spreman prihvatiti da ova politika na neki način određuje se i prema drugim strankama, i prema drugim narodima, i prema drugim prostorima. Hrvatski narodni sabor, dužan sam reći, pošto ima puno priča o tome. Mi smo u svoj program, a program smo usvojili jednoglasno, pa čak i oni koji su sad otišli iz HDZ-a, digli su ruke za taj program. Da je Hrvatski narodni sabor krovna nacionalna strateška institucija za opstanak hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Gdje ne treba biti samo politika, nego intelektualci, napredak, crkva, znanost, kultura. Dok Srbi imaju državu državu, dok se ovako odvijaju procesi, i Hrvatima je trebao jedan okvir za koordinaciju interesa. Ali ne kao okvir da jedna stranka sačuva svoj monopol i na temelju tog monopola koristi resurse i vlastite interese štiti stalno i kopiranje. I hvala Bogu, hvala Bogu, to odgovorno tvrdim. A evo danas pročitajte kolumne od Žarka Papića, vodećeg analitičara, do nekih drugih koji kažu da ovo što je sad radila 90 kada će ostati zabilježeno u povijesti, jer smo spremni platiti političku cijenu pročišćenja i vlasti redova i zalaganja za određene političke cijene. I da nije sve moguće kupiti, pa ni u politici. Pa ovih dana su kupili dva mandata u našoj županiji za po 15.000 eura, da bi smijeli dva najbolja ministra iz naše. Pa mi ne želimo biti dio toga. Želimo da se odnos u Bosni i Hercegovini gradi temeljem povjerenja, programa i politika. Da program novog vijeća ministara, koje se neće formirati kao sada godinu i pol je prošlo, narod je izgubio, građani su izgubili, država je izgubila. Pa kad se formiralo 3-4 puta se mijenja u jednom mandatu. Bez kriterija, bez računa, bez polaganja odgovornosti za narod. Želimo da se ta politika počne. I vjerujemo da su Hrvati u ovoj zemlji ključ rješenja ne problem. Da će rješenje i otvoreno hrvatskog pitanja, ali zajedno sa istim pravom svakog pripadnika drugog naroda, na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine, biti izjednačena prava naroda, ali otklonjena diskriminacija kad su pitanje individualna prava. I da će ovdje doći investicije, bez razvoja nema, to smo čuli i problem Bihaća i svi urbani sredine. Puno nezaposlenih, male mirovine, puno mladih ljudi, sami pritisak da se odlazi kraj ovaj zemlja rad, pa pogledajte ovaj kraj, pa to je rad. Ovu zemlju trebamo poštovati, naš slogan je ovo je naša zemlja, zemlja svih nas u Bosni i Hercegovini, uredimo je jednom pravedno i pošteno, ne ratujemo, poštujemo se, otvarajmo radna mjesta, zaustavljamo mlade ljude, izgradimo institucije, imamo povjerenje u očuvanje identiteta. Identiteti nisu problem. Niti hrvatski, niti bošnjaci, niti srpski, niti vjerski, niti religijski, niti drugi, oni se moraju harmonizirati na nekom kontinentu. I u tom smislu, za HDZ 1990, ovdje to čvrsto govorim predavno, rubni prostori gdje su ljudi u manjini imaju politički prioritet. A ne oni prostori, i lako je biti u većini tamo gdje se kompaktni nacionalno, lako se busati u prsa. Naša politika će se testirati. Koliko će uspjeti zadržati ljudi u Bihaću, u Republici Srpskoj, u Posavini, u Srednjoj Bosni, evo, gdje Ante dolazi. Ante je na čelu Hrvatskog, napravio najbolje kazalište u Travi. Vratio je 3000 ljudi tamo. Sad ih gradi napredak. Ne bježe ovi dečki od odgovornosti tamo. Znači, može se.
Hoće se, tako ćemo i ovdje, to smo rekli. Ne tražimo nijekog da arbitrira, ali tražimo da prepozna našu poruku, otvaranje vrata mladim ljudima. Na liste stavljajte ljude koji imaju i čist obraz, i čisto srce, i znaju uraditi na mjestu. Imat ćete podršku za to. Nemate nikakav politički pritisak da morate nešto uraditi, nego da vodite jednu odgovornu, dobru politiku suradnju. I sa svim drugim strankom, i Hrvatskom, bez obzira šta se i sa Hrvatskim, svi strankom. Do nas nikad nije bilo. I sad smo rekli, otvoreni smo za dogovor. I u Republici Srpskoj i u nekih drugih županija. Ili ovdje, nije do nas. Ali dogovor podrazumijeva dogovor, a ne diktat i ultimatum. Dragi prijatelji, hvala vam još jednom. Svi vi koji budete izabrani, i u općinski odbor, i u predsjedništvo. I sutra mladež, mi imamo trenutno najaktivniju mladež u Bosni. Imamo zajednicu žena koja je formirana 3-5 mjeseci, koja je sada u jednom danu s akcijom Budi čovjek, bez ikakve reklame i politizacije, svaki dan slala 2-3 kombi u posadu. Mi smo se vratili s posadine prije 3 dana. Mene su poplave zatekle u posadu. Dok ne vidite posadinu posle poplava, ne znate, čak rat je blag prema tim posadima. Znači, jedna vrsta solidarnosti mora biti. Ne trebamo dolaziti samo od prilike do politike. Hoćemo inicijative od vas, hoćemo prijedlog, hoćemo projekte. Hoćemo da imate svoju inicijativu odavde do Sarajeva, do sada. Imat ćete potporu za to prijedlog. I budite ovdje ono što ja očekujem da ova stranka bude po kvaliteti. Dakle, mi ne moramo biti najbrojni. Ali po idejama, mi smo sad u Sarajevu, nakon što nam se desila ista situacija što u Bihaću, 5 doktora znanosti, predsjednik Hrvatskog Društva za znanost i to je Hrvatska akademija ušao. Zato što zna da je ovo politika prava, a ne sile. Politika dostojanstva, a ne manipulacije. Politika uvažavanja, a ne krađe. Politika Europe, a ne trulog Balkana koji je stalno generirao sukobe ratova. Jedno mora početi ta politika. To izgleda sad pretežno. Teško vjerovati. Ali šta ćemo s ovim prekrasnim mladim ljudima, s ovim prekrasnim djecima? Šta ćemo ostaviti mi u nasljeđu? Mi imamo odgovornost kao politička generacija da neke stvari riješi. I vjerujte mi, vratio sam se neki dan iz Amerike. I svi mi trebamo biti ponosni. Imao sam mogućnost da u 3 najvažnije institucije, Institutu za mir, Nacionalnom demokratskom institutu, održim predavanja što, vjerujte, trenutno ne može možda nijedna politička opcija. Nažalost, ja volim da svi možemo. Nego smo izvarali i partneri i oni koji su zaustavili rat i koji su slali ljudi ovdje ginuli živote lošim politikama, obećanjima, propuštajući rokove, nestajući evropske tračnice, držeći ovu zemlju talcom neriješenih pitanja, jer mi želimo to mijenjati. Dati doprinos zajedno s drugim, ne možemo sami, počnemo s druge, to je uloga ove stranke, to je ova uloga, treba biti u Bihaću. Ja sam ponosan na ove mlade ljude koji su prihvatili odgovornost, imate podršku, uz vas smo, dolazit ćemo, obavili smo razgovore, dobit ćete podršku za prostor, ne podršku, nego danas smo to konkretno dogovorili, da možete djelovati, riješit ćemo i potporu stranici, financijsku, logističku, uz vas smo maksimalno, dajte i određene projekte koje ćemo i kroz vijeće ministara, i kroz poslije 10. mjeseca, odgovornije vlasti od ovih, nažalost, ovu zemlju dovele na rub katastrofe, kroz europske fondove instrumente, kroz partnerstvo i sa Hrvatskom rješavati. U nama imate prijatelje, u nama imate otvorenu dušu i srce, a mi imamo da poštujemo ovo što su kratko vremenu uradili i što će raditi. I za hrvatski nas, i za sve građane, i za Bihać u celini. Hvala vam.